Koložunske grede. Pokušavamo da zapamtimo mjesto gdje penjemo. Koložun. Čekamo naše drugare da nas vode na Lovćin, napokon. Kako se zove mjesto, Ivo? Jesu li koložunske? Koložunske. Kola. Idemo na Koložunske grede. Sa nama je Jane i Ozren. Penjemo Lovćin. Štirovnik, mauzolej ili vam Jezerski vrh, a ovdje je tablo za majstore gdje skrećete za selo Majstori. Idete kroz šumu, džunglu i jedino put, asfalt. Sad su stvari lakše, aju. Znači, mogli smo kolima s obrijem. Ali nije Čarić kolima. Prva stanica Majstori i trenutno smo na Guvnu, a Ivan će nam za početak ture odigrati jedno karakteristično kolo iz ovog mjesta sa svojom letilicom. Pa pogledajmo. Okej. Pa tamo kad bi pošli, završili bi u Brajić. U Brajići? U Brajić. Ajde, reci nam za tu transverzalu. To je poznata transverzala. Orijen, Lovćin, Rumija i baš ovuda prolazi kroz ovo selo Majstori i tamo nadalje. Ispod nekoliko lovćinskih vrhova i izlazi na Brajiće, na Kosmač. Kakva je ovo biljka? Radi Eringos. Lavenworms eringo. Zna li kako se to na našem kaže? Već vidimo dosta mora, Sveti Stefan, Rumija tamo iza, Majstori su nam ostali dolje. Idemo još malo gore. Stvarno se vidi cijela Budvanska rivijera, a ubrzo i Bokokotorski zaliv. Da mi je neko rekao da ću ići na turu gdje sve to mogu da vidim u jednom popodnevu, ne bih vjerovala. Ali evo vjerujem. Tu smo, kod valjda starog mjerača vjetra, kako reče Zoga. Tan, tan, tan. Wow. Izvolite. Boka Kotorska. I Budvanska rivijera. Birajte. Zoga, reci nam kako ti se čini pogled, pošto si prvi put ovdje. Pošto sam prvi put ovdje. A ne peti. Wow. Ovo nije bilo. Ovako zadnja 4 puta. Ova konstrukcija bukvalno zove da se popnemo gore. Da se popnemo gore. Ovdje imamo neki stari kompjuter, valjda, koji je služio za mjeranje vjetra ili čega li već ovdje, jel? Evo ga neki stari serijski port. Šta je ovo? Plan je da čekamo sunce da padne u vodu, jel? Pa dobro, ili ćemo ovdje ili na Babinu glavu. Okej. Ali to je plan. To je plan. Sviđa mi se. Uglavnom vidjet ćemo sunce kako padamo. Top. Ajmo, tu smo na Babinu glavu, da nam se još jednom otvori ovaj fantastičan pogled na zaliv.
Magnifico! Dolje jedna ima još jedna dolje. Što su radili Austro-Ugari? Odjednom rozo. Sve, roza je priroda, roza je nebo. I roza je Ne bok. haluciniram. Bye. Wow, taman kad mislite da je kraj, pogleda na boku, pa fa. Wow, kakav zen. Evo nas na raskrsnicu koja vodi. Pa ova raskrsnica, ovamo bi išli ispod Treštenskog vrha Ivanova korita, a ovamo je za selo Dolove, ali isto dolazimo na Ivanova korita. Znači mi idemo do Dolova, jel? Navijećemo na Dolove da još malo mora gledamo. Ajmo, sad je mali red na lampe. Nove lampe za stare. Ajmo Zoga, vodimo put. Evo, treći put smo rekli kraj, ćao Boki, ali Boka nas ne napušta. Austro-Ugarski put, to je barem lako uočiti. Dobro, znači Ivanova korita još kilometar imamo. Jeste spremni ljudi? Stigli smo do Ivanovi korita, sigurni smo. To je to, kratka popodnevna šetnja, Noćna već. noćna već, zalazak sunca koji je ludilo. Hvala ovo dvoje ljudi što su nas sloveli, hvala vama, hvala svima i dođite na ovo mjesto. Ćao!